Kao što sam i najavila u nastavku emisije, detaljnije ćemo se osvrnuti na danas predstavljenu nacionalnu razvojnu strategiju Hrvatske do 2030. godine. To je naravno strateški važan dokument. On određuje zapravo te nekakav ritam, ali i smjer u kojem će se Hrvatska kretati u idućih 10 godina. Već smo čuli danas da je bio jedan od prijedloga koji je stigao s Pantovčaka, dakle od predsjednika države, da se u izradu konačno finalno uključe i oporbene stranke, s obzirom da bi bilo važno, kako to tvrdi predsjednik države, da se postigne politički konsenzus, jer u 10 godina vjerojatno će se mijenjati vlade, a ono što se zapravo zacrta kao neki važni strateški cilj za Hrvatsku ostvari bez obzira tko bude na vlasti. Premijer je danas sa svojim suradnicima dakle predstavio taj dokument, čini mi se na više od 100 stranica. Dakle, on je podijeljen u nekakvih 4 razvojne smjera. Vidimo, prvi razvojni smjer je održivo gospodarstvo i društvo, zatim jačanje otpornosti na krize, što smo vidjeli zapravo u ovih nekoliko navrata u ovim posljednjim ciklusima, ne samo kada je COVID kriza u pitanju, nego i ona koja je bila 2008. godine. Razvojni smjer broj 3 odnosi se na zelenu i digitalnu tranziciju. O toj temi smo također dosta govorili u ovom studiju, koliko je ona važna, koliko je zapravo usko vezana i za korištenje europskog novca. Vidjet ćemo zapravo kako tu Hrvatska stoji. I četvrti razvojni smjer odnosi se na ravnomjeran regionalni razvoj. Važan isto cilj je ravnomjerni razvoj svih dijelova Hrvatske. Ne znamo u praksi da to nije tako, da se zapravo razlikuje jako od regije do regije i razvoj, ali i način na koji se lokalna samouprava nosi sa kapacitetima povlačenja europskog novca. Europski novac je važan, koristan, dakle u svakom slučaju može jako doprinijeti razvoju pojedinog mjesta, općine, grada, u konačnici same županije. Naravno, sve su ove smjernice, smjerovi podijeljeni detaljno na što bi se odnosilo zapravo i kada su u pitanju pojedina područja od zelene i digitalne tranzicije, dakle i samog regionalnog razvoja. Dakle, ima tu nekakvih 13 navedenih u tom dokumentu strateških ciljeva. No, naravno, uvijek u ovakvim dokumentima zanimljive su konkretne brojke. Njih u ovoj nacionalnoj strategiji ima i mi ćemo ih naravno analizirati s mojim sljedećim gostom. To je posebni premijerov savjetnik za ekonomska pitanja, Zvonimir Savić. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan vama i našim gledateljima i slušateljima. Prije nego zapravo se osvrnemo iz ovih primjera i na konkretne neke brojke, dakle, koliko je ovo zapravo možda preopćeni dokument? Vidim da su moje kolege danas imali dosta dodatnih pitanja oko same provedbe. Dakle, nekako svi se možemo složiti da ovo što je napisano u ovoj nacionalnoj strategiji jesu neki opći ciljevi koji bi svi podržali. Međutim, koliko je to nekakav popis, uvjetno rečeno, lijepih želja, a kada je u pitanju realizacija, koliko će zapravo tu biti možda problema? Pa prvo treba napomenuti da je ovaj tip dokument u stvari dugoročni strateški dokument, znači dokument sa dugoročnom strateškom vizijom razvoja Republike Hrvatske i dugo vremena se radio jer određuje u stvari prioritete razvoja Republike Hrvatske iduće 10 godina. To je dokument koji u stvari daje smjerokaz i postavlja određene ciljeve koje se moraju ispuniti i provedbom drugih sektorskih strategija. Dakle, u tom dokumentu dosta konkretno se navodi i gdje smo trenutno po nekim situacijama, po nekim pokazateljima, gdje želimo biti 2030. Dakle, ispoštivanje nekakve vizije, kako ćemo stvari, kako ćemo provoditi. I upravo ovo što ste rekli, što vama stoji na ekranu, upravo su zato definirana ova 4 ključna razvojna smjera i uz njih povezani 13 strateških ciljeva. Unutra je dosta točno definirano koji su to vrijednosni pokazatelji na kojima se sada nalazimo, te isto tako i pokazatelji koji bi trebali ispuniti do 2030. godine. Sada kada ste to rekli, malo ćemo se sada tu zaustaviti, pa ćemo pogledati te neke konkretne brojke. Evo, vi ste spominjali zapravo te ciljne vrijednosti. Dakle, kada je u pitanju BDP, dakle početna vrijednost, mi smo tu sada na 65%, cilj je doći 75%. Za 10% više u tih 10 godina.
Je li to ostvarivo? To je ostvarivo. Te brojke koje vidite, evo recimo konkretno prvu koju ste spomenuli, dobivena je naravno i ekonometrijskim izračunima i procjenama i modelima. Hrvatska je po zadnjim pokazateljima na 65% prosjeka razvijenosti Europske unije, ako gledamo pokazatelj BDP po glavi stanovnika. U roku 2 godine Hrvatska je stvari porasla sa 62, 63 na 65, tako da je prije ove COVID krize u stvari taj trend postojao. Dakle, Hrvatska je zadnjih nekoliko godina rasla malo brže od prosjeka Europske unije i takav trend da se nastavi pod pretpostavkom naravno i ispunjenja ovih i razvojnih ciljeva, odnosno strateških ciljeva i razvojnih smjerova, doprinosi tome rastu. Dakle, rast od 10% bodova u 10 godina je ostvariv. Neke druge države su bile u sličnim ili ne sličnim situacijama, realno je postavljen, naravno uz pretpostavku i provedbe same razvojne strategije, ali nemojmo zaboraviti da ni razvojna strategija je isto dokument na kojem se temelji buduće korištenje sredstava fondova Europske unije. I iz tog razloga, s obzirom da Hrvatska dosta veliki korisnik, izdašni korisnik sredstava fondova Europske unije, to dodatno doprinosi tom gospodarskom rastu koji će biti brži, treba biti brži od prosjeka razine Europske unije i na takvim nekim trendom, pojednostavljeno rečeno, možemo dosegnuti 75% vrijednosti. Slično je i s ovim drugim pokazateljima, dakle i stope zaposlenosti koje naravno pod pretpostavkom provedbe mnogih elemenata u ovoj strateškom dokumentu je u stvari cilj povećati stopu zaposlenosti koja zadnje vrijeme također konstantno raste, tako da se Hrvatska nastavila odljepljivati od nekoga nižega mjesta u odnosu na Europsku uniju. Možda treći pokazatelj također, kad ga već imate prikazano, isto je interesantan, odnosno koristan. Ne znam samo koliko naši gledatelji, pa ću ja samo još naglasiti koliko oni precizno vide. Dakle, govorimo sada o indeksu globalne konkurentnosti. Dakle, tako mi smo 2019. bili na 63. mjestu, a sada neki kakav minimum za 10 godina je dakle 45. mjesto ili bolje. Ali kad govorimo upravo o toj indeksu globalne konkurentnosti, tu smo uvijek zapravo nekako zapinjemo, uvijek je neki problem i kad je okruženje neko poslovno u Hrvatskoj u pitanju, dakle onda se postavlja pitanje možda sad uvjetno rečeno koliko onda i ambiciozno postavljen ovaj cilj s obzirom da znamo na neke limite koji se neće riješiti preko noći. Dovoljno je ambiciozno. Dakle, ako gledamo taj indeks globalne konkurentnosti, njega provodi svake godine Svjetski ekonomski forum. Otprilike 130-140 država svake godine bude anketirano dosta detaljno po razno raznim takozvanim stupovima konkurentnosti. Ovo je sumarni pokazatelj. Ovu brojku što vidite 63, godinu ranije Hrvatska je bila na 68. mjestu. Dakle, Hrvatska je već u ovom trenutku nastavila, odnosno zabilježila dosta jaki skok i to nakon što je cijeli niz godina bila relativno statična po tom pokazatelju. Dakle, u jednoj godini se može napraviti puno. Naravno da to ovisi i o pozicijama drugih država. Druge države ne stoje, ali naš nekako cilj, dakle, imajući u vidu i sve druge ciljne vrijednosti i strategiju kako je postavljena, naš je cilj do 2030. biti među prvi 45 država na svijetu. Mi već sada po nekim pod pokazateljima toga indeksa jako dobro stojimo, recimo po infrastrukturi, ali ovakav nekakav trend ako se nastavi i dosezanje prvih 45 mjesta, mislimo da je sasvim realno i dovoljno ambiciozno pod utjecajem, dakle, i provedbe ovoga dokumenta, odnosno razvojne strategije, koja se onda mora provesti, odnosno utjecati ni sve ostale sektorske strategije. Slično vam je isto sa idućim pokazateljima. Recimo, četvrti pokazatelj, vjerojatno gledatelji vide, vrijednost tako izvoza je roba i usluga. To je dobrim dijelom povezano i uz poticanje našega robnoga izvoza. Dakle, sami robni izvoz je relativno nizak u ovom trenutku u odnosu na veličinu našeg gospodarstva. Međutim, poticanjem i samog gospodarstva i otvaranjem tržišta i razvojem digitalnog gospodarstva i društva, jačanje otpornosti na krize samog gospodarstva, doprinos razvoju firmi, sve to utiče na pojačani izvoz, odnosno s nekim ciljem da vrijednost izvoza je roba i usluga u odnosu na naš BDP bude 70%. I zadnji pokazatelj, mogu isto vrlo kratko, udio ukupnih izdataka za istraživanje i razvoj već sada raste. Ovo što vidite pokazatelj za 2019. 1,11, 2018. bio 0,97% ako se ne varam. Tako da zaključno pozitivni trendovi postoje. Svjesni smo da je ova
kriza gospodarska uzrokovana pandemijom koronavirusa znatno uticala ne samo na nas, nego i na druge države, tako da se pokazatelji brojnih drugih država su se srozali. Međutim, prema svim procjenama i prognozama, već iduće godine slijedi i gospodarski oporavak, a krajem 2022. i 2023. povratak na neku razinu koju smo imali 2019. Naravno, s perspektivom ovoga rasta i dosezanja ovih pokazatelja koje vidite na ekranu. Vratit ćemo se naravno i na još neke detalje, no prije toga ono što je također bila upućena kao neka zamjerka, ali i pitanja pojedinim ministrima je zapravo koliko ova strategija uvažila ovu veliku krizu, pandemiju zapravo neviđenih razmjera, kako to kaže i sam premijer. Slušajmo što je na to pitanje odgovorio Zdravko Marić, ministar financija. Neki kažu da je ona pisana prije čitave ove situacije sa koronom i da zapravo i neće biti neke koristi od nje. Hoće biti, naravno da će biti, jer je strategija do 2030. Ja mislim da bez obzira na ovoga različiti pristup, jesmo li malo više optimistični ili pesimistični, naravno da ne očekujemo da će korona toliko dugo trajati i da je ona kao takva naravno veliki izazov i problem. Međutim, u nekom trenutku i cjepivo i sve skupa će se početi ovoga smirivati, a Hrvatska mora gledati srednjoročno, odnosno dugoročno. Dakle, ova strategija zapravo gleda viziju Hrvatske, razvoja Hrvatske na ovome gospodarskom planu, ali širem društvenom, do 2030. Tako da ona sigurno je važna. Međutim, ono što je isto tako važno, svi skupa i kada se strategija donese, je zapravo implementacija istih tih mjera. Dakle, da stvarno to skupa za tih 10 godina sve skupa ovoga i vidimo. Čuli smo dakle ministra financija, kaže ni COVID kriza neće potrajati baš toliko dugo. Dakle, svi se nadamo zapravo da ćemo iduće godine imati cjepivo koje će biti primjenjivo na što veći broj ljudi. Kažem, nekako je zamjerka zapravo što se ovo doista nikom nikakvim parametrima ni u proračunima nije mogao predvidjeti. Sada se svemu tome treba prilagoditi. Međutim, koliko je važno da se postigne taj politički konsenzus po vama? Znamo da u ovih 10 godina mijenjat će se vlade, jer znamo neka strategija može biti jako dobro napisana, međutim uvijek je naravno pitanje njezine provedbe i pitanje je zapravo da neka sljedeća vlada nastavi provoditi ono što je bilo dobro. Pa pitanje na mjesto. Mislim, dobro rekao ministar Marić, mi stvarno govorimo o nečemu što je naša vizija i želja 2030. godine i spominjete ovu konferenciju za novinare. Koliko sam zamijetio, svi su praktički i podržali i ove pokazatelje i želje koje želimo dosegnuti. To je već jedna dobra poruka. Što se tiče i sudjelovanja ostalih, sama izrada ovoga dokumenta je bila vrlo široka. Postavio se partnerski pristup. Održano je preko 180 razno raznih stručnih događanja. 2316 osoba je sudjelovalo u stručnim raspravama, 12 ekspertnih radnih skupina, dakle vrlo široko je to postavljeno. To je kalibar dokumenta koji se radi relativno dugo. Dakle, ovo je u stvari rezultat jednog stvarno širokog, transparentnog procesa uključivanja velikog broja ljudi, davanja doprinosa nečemu što je cilj svih nas. Ono što se naravno i očekuje, a to je sada trenutak, imamo od danas je dokument na javnoj raspravi gdje se svatko ko je zainteresiran može uključiti, može pročitati, dati svoje mišljenje, dati svoj doprinos. Nakon toga takav dokument dodatno uobličen se usvaja i na vladi i šalje se u Sabor na raspravu i doradu, tako da zaključno uistinu svatko ima mogućnost i priliku dati jedan doprinos i da to stvari bude temelj i budućnosti, dakle, za provedbu toga dokumenta. Nemojte zaboraviti da je bitnost, odnosno važnost dokumenta u činjenici da sve ostale sektorske strategije koje se trebaju raditi za iduća razdoblja moraju biti usklađene sa postizanjem ovih ciljeva koje imate na ekranu. Postoji još to cijeli niz detaljnijih pokazatelja, ali to je u stvari cilj. Dakle, iz svakog sektora, bilo to i zaštite okoliša, dakle, zelene tranzicije, ravnomjernog regionalnog razvoja koji ste spomenuli, postoji cijeli niz pokazatelja koji u stvari ostale sektorske strategije koje se rade za buduća razdoblja moraju tome doprinijeti. Uistinu, iz toga razloga je važnost ovoga dokumenta i ne bi bilo dobro da takav dokument ne bude usvojen stvarno golemom velikom većinom, jer vremena za komentare ima i za doprinos ima, ili ipak je riječ o pokazateljima koje vidite na ekranu za koje smo svi u stvari suglasni da bi bilo izuzetno dobro i postići. I ponavljam, nisu
nisu nerealni, postavljene su i ekonometrijskim metodama i procjenama i naravno procjenama utjecaja drugih eksternih faktora. Bilo riječ o krizi, međutim nemojmo zaboraviti ili smetnuti suma da je Hrvatska u jednoj dosta dobroj poziciji što se tiče sredstava dostupnosti iz EU izvora. I to nama uistinu doprinosi potencijalno na naš rast, jer imamo na raspolaganju od 2021. pa sve tamo do 2029. preko 23,5 milijarde eura europskih sredstava koje možemo koristiti za doprinos oporavku gospodarstva, jačanju gospodarstva i razvoju, i to je stvar jedan dodatan element koji potiče sve nas da se uključimo u izradu dokumenta, a kasnije i oni koji su zainteresirani. Kada spominjete već da je europski novac, dakle ovo je ambicioznu strategiju i mogućnost njene realizacije, vratimo se onda upravo na te fondove. Dakle, mi smo danas isto čuli od ministrice Tramišak da je 110% ugovorenog novca, europskog novca. Međutim, uvijek je problem u povlačenju tog novca do krajnjih korisnika. Koliko je zapravo taj sustav birokratiziran? Danas smo i moje kolege postavljale pitanje i o reformi javne uprave, o kapacitetima javne uprave za povlačenje, dakle, za obrazovanosti i sposobnosti kadra koji radi u toj javnoj upravi da se bavi upravo europskim fondovima. Dakle, ogroman je novac, to je velika šansa za Hrvatsku, svi smo toga svjesni. Međutim, sada je pitanje koliko će tog novca biti doista realizirano kroz konkretne projekte. Sad, ja vas pitam o sposobnosti zapravo apsorpcije tog novca. Hrvatska je, za razliku od drugih država Europske unije, tek prošla prvu financijsku perspektivu. Ono što se trebalo uspostaviti, uspostavilo se, to je sustav upravljanja. Dakle, institucije za provedbu. Institucije državne su akreditirane, dakle, dobile su dozvolu za rad od strane Europske komisije i za provedbu, ali za provedbu sukladno uputama i pravilima koji se tiču, između ostaloga, takozvane regionalne politike Europske unije. To je bitna stvar. Dakle, svi natječaji i procedure moraju se poštovati. Oni jesu zahtjevni, jesu rigorozni. Međutim, i brojke pokazuju da se naš sustav tome ipak postupno prilagodio u smislu znanja i kapaciteta. Samo da vas prekinem, dakle, ono što mi dobivamo s terena, dakle, govori se možda i o pretjeranoj birokratiziranosti. Mi znamo da kako funkcionira i briselske institucije. Svi znamo za tu mantru o kako je to sve isto dosta birokratizirano, da tu ima jako puno pripreme. Međutim, onda u Hrvatskoj se to dodatno komplicira. Dakle, novac koji bi mogao povući krajnji korisnik na kraju ostaje puno manji zato što ima nekakve probleme upravo oko tih birokratskih začkuljica. Pa tu rečenicu koju ste rekli može vrijediti svakoj državi Europske unije, ali upravo zato postoje pravila Europske unije, jer to su stvari sredstva poreznih obveznika Europske unije. I naprosto su dosta čvrsta i jaka pravila, dakle na to se mora jako paziti. U protivno, ukoliko se sredstva ne koriste na način kako je predviđeno, onda su i korisnici, ali država u situaciji penaliziranja. U pravu ste, treba naravno utjecati i na jačanje kapaciteta i na simplifikaciju. O tome je danas bilo riječ. Dakle, Ministarstvo regionalnog razvoja je svjesno toga da je potrebno unijeti određena pojednostavljenja u sustavu, ali ne povećavati rizik od vraćanja sredstava u europski proračun, što se također može desiti. Ali ono što bih htio reći sumarno, što je u stvari dokaz da naš sustav ipak s vremenom je efikasniji i funkcionalniji. Spomenuli ste sami pitanja o ugovorenosti fondova. Hrvatska je negdje na prilike 110% ugovorenosti sredstava. To možda ništa ne znači dok ne stavimo to u usporedbu s drugim državama Europske unije. Hrvatska je po tome na 5. ili 6. mjestu na razini Europske unije. Dakle, ta dinamika pripreme i ugovaranja se znatno ubrzala. Posljedica ubrzanja ugovaranja je naravno ubrzanje i isplata. Dakle, promatrali smo mi dinamiku kod nekih drugih država Europske unije, ponovit ću, u ugovaranju su među prvih 5, a znatno se poveća ovaj dio koji vi u stvari spominjete u smislu implementacije isplata, negdje na 40%, tako da se Hrvatska nakon skoro dužeg vremenskog perioda odlijepila od nas. Mi više nismo među zadnjima, poboljšavamo našu situaciju. Tu smo, čini mi se, negdje po sredini. Ali sad imamo daleko više novca na raspolaganju, dakle, a manje više su ti kapaciteti koji jesu. Dakle, kako onda zapravo usisati taj novac, dovesti ga u Hrvatsku?
Pa mislim da se i državna uprava, a krajnji korisnici dosta već naviknu na sredstva fondova Europske unije. Mogu dati primjer, evo govorili ste uvodno o nekim pokazateljima koji govore o utjecaju na razvijenost, odnosno ravnomjerni regionalni razvoj. Evo mogu vam dati primjer i da ona područja koje su relativno manje ili slabije razvijena u Hrvatskoj, relativno bolje, odnosno intenzivnije povlače sredstva fondova Europske unije. To znači oni sami su se kapacitirali. Evo daću vam primjer Slavonije, dakle pet slavonskih županija vam čine otprilike 11 do 12% našega BDP-a, dakle našeg gospodarstva. Međutim, udio u ugovorenim sredstvima fondova Europske unije dvostruko veći. Dakle, oko 20-22%. Dakle, upravo ti nerazvijeniji krajevi usmjeravaju se sredstva, znaju da se im to izvori financiranja, jačaju svoje kapacitete i ono što je nama bitno, to doprinosi tome regionalnom razvoju koji ste i vi spomenuli. Vi sad govorite o fondovima Europske unije. Naša velika je prednost, možemo još kratko ostati na tome, što se tiče europskih izvora sredstava, što dobivamo pod navodnicima i dodatna sredstva u okviru fonda za oporavak i otpornost, odnosno mehanizma za oporavak i otpornost, gdje se također radi sada ovih mjeseci i priprema našeg sustava, naših reformi i naših investicija koji će biti usmjerene i na razvoj i u gospodarstvo i na digitalizaciju javne uprave, na zelenu ekonomiju, na tranziciju i to su opet europska sredstva, konkretno riječ o otprilike 6 milijardi eura bespovratnih sredstava koji dolaze u Hrvatskoj, to je stvari nešto dodatno što imamo i cijeli sustav će se naravno tome prilagoditi i efikasnost će naravno biti vidljiva novim sumarnim brojkama koje vi govorite jer su te stvari naravno dobrim dijelom i ukalkulirane. Prebacimo sada zapravo usko je vezano i na drugu temu koja se tiče proračuna za iduću godinu po ovim projekcijama koje je prezentirao ministar financija. Dakle, u iduće godine prihodi bi trebali rasti 12%, s druge strane rashodi samo 2%. Već su se sada zapravo pojavile kritike da je to možda malo preambiciozno, ali zapravo možda s obzirom na situaciju preoptimistično postavljeno. Dobar dio tih prihoda oslanja se također i na povlačenje zapravo ovog europskog novca. To je točno. Mi naravno se oslanjamo na jedan dio prihoda, što mislim da je uistinu dobro, što stvari potvrđuje sve ovo što sam do sada rekao. Nemojmo smetnuti suma da stvari 2020. bila izvanredna godina ne samo za nas, nego odnosno u negativnom smislu ne samo za nas, nego i za sve druge. Međutim, kad gledamo i očekivanja i prognoze nekih vanjskih faktora, Europske komisije, nekih drugih institucija, vidimo da se tu ne odudaramo previše, tako da naša neka očekivanja, recimo konkretno i kretanja gospodarskog rasta za iduću godinu, očekivanja čak i za ovu, očekivanja proračunskog deficita u idućoj godini, očekivanje javnog duga, sve to nekako slično. Dakle, mi već to je u stvari nekakva potvrda da i oni koji nas objektivno ocjenjuju imaju prognoze koje su vrlo slične nama. Ono što je nama bitno naglasiti da je ono što očekujemo da 2021. godina u stvari bude stabilizacijska, odnosno da svi pozitivni trendovi koji smo imali zaključno s 2019. barem što se tiče državnog proračuna, se nastave. To znači nastavak pada udjela javnog duga u BDP-u koji će neminovno skočiti ove godine, što je naravno i za očekivati s obzirom na intenzitet koji je vlada dala i pomoći poduzećima, izravnu pomoć, sufinanciranje plaća, dakle i izuzetno veliki fiskalni poticaj da se spriječi negativan utjecaj pandemije koronavirusa u najtežem trenutku. Prema svim parametrima već 2021. bez obzira na taj negativni rast, trendovi se približavaju, odnosno nastavljaju tamo gdje smo stali 2019. Dakle, znate, samo da odmah priupitam i za sljedeće. Dakle, vidjeli smo u tim projekcijama, dakle, neki pad BDP-a procjenjuje se za ovu godinu oko 8%. To je vladina projekcija vrlo slična zapravo i projekcijama drugih institucija, pa i Europske komisije koja možda malo tu povećala taj pad. S druge strane, rast bi trebao biti oko 5%. Međutim, onim idućim godinama ponovo imamo zapravo to nekakav manji rast. Dakle, vrtimo se tu negdje oko 3%, ali to nije po meni, ja i po ocjeni nekih analitičara ekonomskih, dovoljno ambiciozno da bismo mi zaista pokrenuli cijeli taj motor. Dakle, dosta je postavljeno konzervativno možda, ali s druge strane nedostaje te neke ambicije da se taj rast BDP-a pojača, da se zapravo radi na tome da se sve skupa upogoni. Pa dobro ste konstatirali, dobra mjera je to konzervativno, međutim proračun se mora realno sagledavati, ali ono što je
činjenica, evo već ako krenemo od iduće godine, očekivana stopa rasta našeg gospodarstva je u stvari među najvećima u Europskoj uniji. Dakle, kad pogledate i druge države, primjerice prognoze Europske komisije, Hrvatska nakon Francuske očekuje se najveću stopu gospodarskog rasta. Dakle, uvijek moramo gledati relativno odnosno na neke druge države. Dobro, treba dakle, vidjeti biti... koliko smo mi pali, a koliko padaju ove druge države. Pa ja recimo reći vam, evo, u drugom kvartalu ove godine neke države Hrvatske zabilježila pad od 15%. Međutim, ako uzmete neku Španjolsku od 22%, Italiju blizu 20%, Francuska isto tu negdje blizu, Portugal isto oko 17-18% pada. Dakle, imate države koji su izuzetno oštar pad zabilježene. Naravno da je nama udarac na turističku sezonu doprinio ovakvom gospodarskom padu, međutim, ipak se očekuje iduće godine bolja situacija. Znači, činjenica je da nas je ove godine pad zadesio relativno oštar. Imate države koje još oštriji gospodarski pad bilježe, međutim, otpornost gospodarstva, odnosno da bolje kažem, ono što smo stvarali zadnje tri godine, dakle, fiskalnu proračunsku stabilnost, tri godine proračunskog suficita, pad udio javnog duga u BDP-u, dakle, stabilizacija javnih financija, to nam je stvari omogućilo da dosta otporno prođemo kroz ovu godinu. Šteta za ministra financija, sam se on bio požalio da sve što je radio ove četiri godine je pojela COVID kriza. Vrijeme nam curi, pa samo kratko još osvrt na euro. Dakle, jučer smo čuli ponovo taj nekakav cilj, dakle, da smo za dvije godine spremni za uvođenje eura. Vi sada cijelo vrijeme spominjete i porast javnog duga. Znamo da je to jedan od parametara za uvođenje eura. Hoće li to poremetiti onda te planove? Točno, to je jedan od parametara. Međutim, kao što sam malo prije rekao, dakle, postoje neki kriteriji vrijednosti, dakle, financijski koji se gledaju. Između ostaloga, jedan od kriterija koje država mora zadovoljiti da bi ušlo u europodručje je ili javni dug u odnosu na BDP ispod 60%, što kod nas nije ovoga slučaj, ili situacija u kojoj javni dug izuzetno brzo pada, odnosno po određenoj dinamici. Dakle, već 2021. godine dinamika pada BDP-a odnosno na BDP će biti dovoljno brza da mi taj kriterij zadovoljavamo. Ono gdje smo još negdje na granici, odnosno blizu, to nam može biti proračunski deficit, jer proračunski deficit se mora zadržati ispod 3% BDP-a. Prema našim procjenama, za sada je na 2,9% BDP-a. Međutim, zaključno, svi ovi financijski parametri prema planu bi nastavili i dalje biti upravo oni kako se i zahtijevaju od tih takozvanih maastriških kriterija koje država mora zadovoljiti da bi mogla ući u eurozonu. Dakle, po sadašnjim procjenama, naravno nakon zaborava ove 2020. za koju vrijedi doslovce suspenzija, dakle, neće se u tim parametrima gledati 2020. godina, dakle, po svim drugim parametrima i inflacije, kamatnih stopa, proračunskog deficita, tendencije pada udjela javnog duga u BDP-u, Hrvatska te kriterije već 2001. nastavlja zadovoljavati i tako će biti u idućim godinama. Pa završimo onda u ovom optimističnom tonu. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala na pozivu i na interesu za sve ove teme.